Hrvatskom Zagorju već niz godina postoji kulturna manifestacija Ljeto u dvorcu Oršić u Gornjoj Stubici. Atri tog srednjovjekovnog zdanja je savršen za uživanje u kazališnim predstavama i koncertima u toplim ljetnim večerima. Među nizom sjajnih priredbi mi smo posjetili koncert Tomislava Golubana koji slovi za jednog od ponajboljih glazbenika na usnoj harmonici i to u svjetskim okvirima. Manifestacija Ljeto u dvorcu Oršić ove godine ugošćen iz naših i stranih glumačkih i muzičkih atrakcija. Posjetili smo koncert Tomislava Golubana gdje smo s njime popričali o tome kako je zapravo počeo, koje dojmove je donio iz Memfisa kojeg se smatra kolijevkom bluza, a otkrio nam je i neke detalje u suradnji s drugim glazbenicima kao i svoje planove. Usnu harmoniku sam počeo svirati kad sam čul long play ploču od Sonia Terija. Sonia Terija je majstor tog instrumenta koji je sviral country blues glazbu. Jako mi je bilo simpatično na toj ploči da razumijem kaj on svira. Znači u to vrijeme ja nisam kužil kaj blues je i nisam bil naslušan blues glazbe, ali su mi bili razumljivi i interesantni zvukovi koji su izlazili iz njegove usne harmonike. Znači tu su bili zvukovi vlaka, zvukovi kokoši, peseka i takvih stvari koje su mi bile jako fascinantne da iz tak malog instrumenta može izaći. Jednostavno sam se zaljubil u taj zvuk. Poslije sam saznal da je moj pokojni deda svirao usnu harmoniku na paši s kravama još u ono vrijeme 1930-40. Tako da možda ima neke i u krvi jer si ne mrem baš protumačiti otkud tak velika ljubav da se u meni desi prema tom instrumentu, pa evo, možda je to dobro objašnjenje. Inače, ta ljubav prema tom instrumentu vas je otpeljala i dosta po svijetu, pa gdje ste sve nastupali? S usnom harmonikom sam posjetil nekakvih 15 zemalja u Europi i bil sam jedan put u Americi, u Koljevci bluza, to mi je bilo normalno jako, jako lijepo i poučno iskustvo. Sad, koliko je usna harmonika tome kumovala, je, normalno, ali svi glazbenici, mislim, nama je posao da se krećemo i da prezentiramo glazbu što šire i to je jednostavno opis struke, ali naravno uvijek je lijepo svirati doma. Možda malo, vjerujem da su ostali u sjećanju dojmovi iz Memfisa, iz te koljevke, bluza, malo da nam opišete. Za pravi opis kaj se meni sve desilo u Memphisu i u Americi je vjerojatno ova emisija prekratka, ali kako to najbolje sažeti? Jednostavno san svakog bluzera i rockera je da posjeti taj jug Amerike, pogotovo Memphis. Memphis je povijesno jako bitan jer je to mjesto gdje se, možemo reći, rodil rock'n'roll i gdje je nastal blues. To je bil nekak prvi veći grad na razmeđi između te delte, ruralne delte, gdje su glazbenici svirali po farmama i nekakav doticaj, znači, sa novcima, sa gospodarstvom, jer je taj Memphis bil prvi veći grad. I jako je bitan povijesno gledajući i sam svakog glazbenika je da to posjeti, pa samim tim i kralj Elvis je pokopan u Memphisu i Graceland je tamo, tako da evo i B.B. King nažalost je preminuo i korijene imao u Memphisu.
velim, ne znam kaj da izdvojim, evo recimo Sun Records, ta poznata diskografska kuća u kojoj se zbilja rodil rock'n'roll i gdje su svirali svi najveći rock'n'rolleri, Elvis Presley, Carl Perkins, Jerry Lee Lewis, Roy Orbison, pa na kraju i U2 je tam snimal. To je jednostavno mjesto gdje se pravi rocker mora doći i samo se pokloniti i uživati u tome. Ja dok sam tam boravil, ja sam mislio da letim ono, iznad zemlje, jer je to sve ono o čemu sam čital godinama i kaj sam proučaval, to je bilo sad ispred mene. Međuljudski odnosi su bili fenomenalni, znači Amerikanci su nas dočekali kao hrvatsku delegaciju koja je bitna, iako smo bili prvi u tom momentu koji su predstavili našu zemlju. I kad vidiš to svjetsko natjecanje bluzera kojeg sam bio dio i kad dođe glavni predsjednik organizacije Blues Foundation koja se brine za promociju bluza na svjetskoj razini i pozdravi sve prisutne sa dobro veče, onda ti je nekak drago pri srcu i to je dokaz da smo ipak neke uspjeli napraviti. Nakon Memphisa smo otišli u Chicago, opet drugu prijestolnicu bluza, onog električnog bluza. Tam je čekao moj profesor, Joe Filisco, koji je posjetili Hrvatsku par puta i on mi je pružil jedno isto edukativno putovanje kroz Chicago. Bil sam u klubu Buddy'a Guy'a i eto, možda to ukratko da tu stanemo, mogli bi do sutra o tome. Dobro, da se vrnemo mi na naše domaći teren ovoga. S kojim muzičarima surađujete? Lista glazbenika s kojima surađujem je ogromna. Ovisi o projektu i ovisi o CD-u koji delam. Tak je to i s glazbenicima. Volim surađivati s različitim glazbenicima, to je čak i Van Morrison jednom prilikom rekao da različiti glazbenici te glazbeno šire. Glazba je jedna predivna stvar, ta improvizacija koja je izražena u džezu i bluzu. Mi se uopće ne trebamo niti poznati, jednostavno ako kliknemo na prvu dok sviramo, to je neke predivno. I to se može desiti samo večeras i nikad više. A opet drugu večer s tim istim ljudima može biti drugačije, ne? Tako da je to jedna komunikacija na jednom višem nivou, bi mogli reći, i to je predivno. Tako da svaki put kad imam priliku surađivati s različitim glazbenicima, obje ručke joj prihvatim. Imao sam sreće da sam zbilja u Hrvatskoj surađivao sa super glazbenicima, super ekipom. To je možda najizraženije na predzadnjem mojem albumu Mad Bregi, gdje su zbilja super vokalne solistice učestvovali u snimanju njega i puno su mi pomogle u samom nastanku i u nekakvom učenju tih vokalnih tehnika, tako da zbilja, eto, lista je dugačka i volim surađivati s glazbenicima. Različitih čak glazbenih usmjerenja, ne treba biti primarno bluzer ili džezerica, sve dobro funkcionira. Kakvi su inače planovi ovoga? Dosta ste aktivni po izdavanju albuma, ima neke novoga na vidiku? Moja diskografija trenutno broji 6 studijskih albuma, evo 6. se zove Blow Junkie, možda je u Hrvatskoj nije baš doživjel takav uspjeh, ali je snimljen na engleskom i to je bil cilj. Znači ja svaki drugi album nekak snimim za različito tržište, ovaj predzadnji je bil znači za Hrvatsku i super se još uvijek vrti u eterima, a ovaj Blow Junkie je čak zasjeli u jednom tjednu. Na jednoj radio stanici na prvom mjestu u Americi, što mi je zbilja bilo čudo, išao sam provjeravati da vidim da možda nije nekakva greška, jer se baš na 1. april desilo. Rekao da se možda nije neko opako našal, ali nije. Tako da eto, određeni uspjeh i veliko zadovoljstvo mi je to predstavilo, jer ipak engleski nije moj materinji jezik i kad meni dođe neko pjevat na Zagorskom, odmah čujem je li je domaći ili nije, mogu si misliti kak je tek Amerikancima bilo kad im Zagorec pokušava prodati blues na engleskom. A niše, znači da ovoga, u biti polako se to ide svojim tijekom kako to treba iti. Hvala vam na ovom razgovoru i prepuštamo vas publici. Hvala puno i vama, vidimo se.